Ovdje se bavim sa dva zadatka koji su problemski, znači tekstualnog tipa, gdje u stvari rješavam ove zadatke pomoću operacija sa razlomcima, znači ove četiri osnovne operacije sa razlomcima. Ajmo da vidimo prvi zadatak. Kaže, od 36 učenika petog razreda, 2/9 su djevojčice. Koliko je djevojčica, a koliko je dječaka? Znači, moramo ovih 36 učenika da raspodijelimo na djevojčice i dječake. To znači, mi znamo da je 2/9 od ukupno 36 učenika da su djevojčice. Znači, moramo izračunati u stvari 2/9 od 36. Znači, 2/9 od 36, naravno, učenika. Kako računamo 2/9 od nečega ili bilo koji razlomak od nečega? Tako da ovo od, znači ovu riječ od, uvijek mijenjamo za operaciju puta. To bi znači bilo jednako 2/9 puta 36. Znači riječ od direktno zamijenimo za operaciju puta. Dalje ovo računamo tako da 36 koji je prirodan broj pretvorimo u razlomak. Znači 2/9 puta prepišemo. Ovo bi bilo 36 kroz 1. Znači prirodan broj uvijek pretvaramo tako da stavimo kroz 1. Da bi ovo pomnožili, mi moramo u stvari prvo unakrsno skratiti, a zatim i odrediti rezultat. Evo vidim da možemo skratiti ovdje 9 sa 36. Oba su dijeljivi sa 9, pa 9 podijeljeno sa 9 je 1 i 36 sa 9 je 4. To znači mi ovdje imamo 2 puta 4 u brojiocu, to je 8, kroz, a 1 puta 1 u imeniocu, što bi 8 kroz 1 bilo u stvari 8 cijelih, odnosno prirodan broj 8. Znači, djevojčica je 8. Kako ćemo dobiti broj dječaka? Pa broj dječaka dobijemo tako da od ukupnog broja 36 oduzmemo djevojčice i onda vidimo da je dječaka 28. Znači, imamo ovdje 8 djevojčica i 28 dječaka, što je odgovor. U drugom zadatku, koji je još jednostavniji, kaže za 2,75 metra platna plaćeno je 88 dinara. Koliko košta 1 metar platna? Ovaj zadatak možemo onda pojednostavimo na način da ovaj mješoviti broj 2,75 zamijenimo na primjer sa prirodnim brojem. Znači da je kupljeno, na primjer, 2 metra platna, okruglo 2 metra. Znači da bi pojednostavilo malo logički. Ako 2 metra platna košta, na primjer, 88 dinara, logično je da 1 metar platna košta 44 dinara. Znači, bukvalno mi podijeli sa tih 2. Ovdje se zadržava ista logika, samo što 88 dinara ja neću u ovoj situaciji dijeliti sa 2, već ću 88 podijeliti sa 2,75 koliko je u stvari kupljeno. A ovih 2 mi je bilo samo logička mala ispomoć. Sad ću sve da pretvorim u razlomak. 88 kroz 1, kao i malo prije, podijeljeno. A ovo pretvaram tako da uradim sljedeće, imenilac 4 prepišem, a radimo na sljedeći način. 2 puta 4 je 8 i plus 3 je 11. Sada ćemo da uradimo recipročnu vrijednost od djevojčica, ovog drugog razlomka. Recipročna vrijednost znači da mijenjam brojilac sa imeniocem, a djeljenik prepiše. Operacija podijeljeno ide operaciju puta, a ovdje će biti 4 kroz 11. Sad pogledam da li mogu nešto unakrsno skratiti, pa moglo bi 11 i 88, oba su dijeljivi sa 11, ovdje će biti rezultat 1, a ovdje će biti 8. I onda imamo u stvari 8 puta 4 što je 32, a u imeniocu 1 puta 1 što je 1, odnosno ukupno je rezultat 32. Naravno u pitanju, pošto se pita koliko košta 1 metar platna, u pitanju su 32 dinara. Čime su riješeni zadaci?